Evo, grad Pula je odlučio udovoljiti zahtjevu udruge Sanjam knjige u Istri i dodijeliti prostor na korištenje, obzirom da taj zahtjev ispunjava uvjet iz pravilnika koji grad Pula koristi pri dodjeli poslovnih prostora, te će na taj način moći koristiti prostor u Zagrebačkoj ulici 10 godina bez naknade i vjerujem da će obogatiti dodatno kulturni sadržaj u našem gradu. Što se mijenja ovom odlukom vezano za Pula promet? Koje cijene ostaju iste, a koje se povećavaju? Dakle, mi smo prije svega se vodili logikom da mjesečne karte koje koriste radnici, đaci i studenti ostanu nepromijenjene unatoč konstantnom povećanju cijene energenata, što normalno dodatno opterećuje Pula promet. Također uveli smo jednu novinu gdje se supružnicima omogućava puno povoljnija cijena mjesečne karte, a ovo smo išli dakle korigirati dakle beskontaktnu cijenu vožnje sa 6 na 7 kuna, prvenstveno zbog nadolazeće turističke sezone, jer je upravo činjenica da daleko najveći broj korisnika takve karte su turisti.